Dragi moji rakovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju. Pa da zajedno pogledamo rakovi koje to poruke i energije imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što već znate, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Znači, nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakog raka koji bude gledao ovo čitanje. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec. Ako znate o kom su znaku, možda tamo bude nešto za vas ili celo čitanje za vas. I ako neko špijunira, kao što bi ja rekla, za partnera raka, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već da prepoznate ko je šta uradio, ok? Uvijek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi znate. Spremni? Za nešto dobro, nadamo se, na ovaj vikend nećemo neke teške energije, nadamo se, ha? Olala, 10 novčića, rakovi, šta je ovo? Parice stižu, ha? Neko napredovanje, bonus, neki, odlično, ako mi čekate neki novac, definitivno novac dolazi, da znate, ovo je stabilnost, ovo je progres, ovo je bonus, ovo je iznenadani neki dobitak, odlično, kao što već znate, ovo čitanje može da bude vezano za posao, za ljubav ili neki drugi odnos ili situaciju, ne mora za svakog raka da bude samo romantično čitanje. Ali znači, kao što sam već rekla, što se tiče financija, vrlo moguće, pogotovo ako mi radite za sebe, znači ako mi nemate fiksnu platu, moguće neki kupac novi ili klijenat ili sa čim god da mi se bavite, nešto što će da vam uveća primanja, znači definitivno za nekad vas koji radite bonus neki, povećana plata može da bude ili nešto totalno, znači van posla neki dobitak kojem se niste nadali ovdje. Isto tako, znači, moguće imate posla sa nekim zemljanim znakom i isto tako, znači neka lijepa dešavanja kroz vašu porodicu, stabilnost, ovo je harmonija, ovo je... jednostavno, znači, ovo je jednostavno neka lijepa dešavanja kući, u domu, sa porodicom, sa vašim dragim ljudima, sa dečicom ako imate decu. Znači, ovo je odlično, ovo je baš odlično. Ovdje imamo umerenost, moguće imate posla sa strelcem isto tako. Nešto da se ovdje, vidite ovdje, sve velike arkane, snaga, glavna energija, četiri štapa, stabilnost, nešto da se popravi, prilika da se popravi neka situacija, odnos, financije, šta god da je, znači brak isto tako, ako ste mi u braku, ako ste mi već u vezi, da se popravi, znači uravnoteža da se unese u taj odnos, u tu zajednicu, to ovdje, znači imamo situaciju, hajde da vidimo što se dešava. Evo mi vas, kuću kako imate odlično čitanje, baš imate odlično čitanje konačno rakovi. Evo mi vas, kočija, znači, to je velika arkana koja predstavlja vas, pa evo pičite vi meni napred, prema uspehu, ovo je karta uspeha, progresa, napretka, pobede, definitivno dešavanja, akcija, odlično, isto tako, moguće imate posla sa nekim, ja vi mene zezate rakovi, vidite ovo, 10 pehara, nikad niste imali ovako pozitivno čitanje, 10 pehara, toliko, ovdje nešto se dešava, znači neki događaj, nešto će ovdje da bude, toliko radosti će da ovo unese u vaš život, toliko znači sreće, toliko svega dobroga, Bože sveti, nakon što ste bili 8 mačeva, nešto vas je mučilo jako, osjećali ste da nemate kontrolu, znači da ne možete, da nešto popravite, ispravite, to ovdje osjećam, kao što sam rekla na samom samom početku čitanja. Ovo je prilika da se nešto popravi, da se nešto izgladi, da se nešto znači, da se nešto, možem da bude i pomirenje za neke od vas. Znači, ako ste imali sa partnerom baš ovu situaciju, ne mogu da popravim stvari, ne mogu znači da rešim ovo, ne mogu da dođem do partnera, znači šta god da je vaša situacija. Da, za nekad vas imamo isto tako pomirenje ovde. Ova karta predstavlja to, definitivno imamo i tu situaciju ako je to za vas, ako je to ono što vi želite, čemu stremite, čemu se nadate, definitivno imamo i to, znači, Bože, baš mi je drago, ajde, hvala Bogu, više stvarno rakovi, da vidimo, znači, Chariot ili ti kočija. Da, taj što sam osetila na samom početku, prilika da se popravi taj odnos, da se izgledi ta situacija, da se balans unese u taj ravnoteža, u taj odnos, znači to, ali znači kada to bude napravljeno, kada budete postigli to da se popravi taj neki odnos, znači toliko ćete mi biti srećni, toliko zadovoljni, toliko ono, znate, kada je toliko sve lepo i dobro. E baš to znači ovdje osjećam. 7 mačeva ovdje. Pa ne može se da bude naj. Ajde, mora malo balansa da bude, jel tako? 3 štapa. Čekali ste vi meni ovo, ste vi meni čekali. To. Znači, da se pomere stvari, da se pokrenu stvari, pošto ovdje kada smo u ovoj situaciji, naravno, znači nema dešavanja, nema ničega. Čak imamo osjećaj, ovo ne mogu da popravim, znači ovo ne mogu da sredim, ovo ne može da se reši, ovaj problem, ovaj odnos, šta god ovo za vas je, financijski, šta god da je. Znači, ja nemam rešenja, bili ste mi u situaciji ili ste mi sada u situaciji, ja jednostavno nemam rešenja, ja nemam kontrolu, ja ne mogu ovo da sredim, da popravim, znači, bili ste mi u toj situaciji, čekali ste, znači, da se desi neko čudo, da kažem ovdje, da se stvari pokrenu, to ovdje, znači, osjećam, da, neko vam je slomio srce, neko vas je ovdje povredio, baš, znači, neko nije bio iskren, isto tako, vrlo moguće, neko je malo lagio ovdje, znači, ili vas je zavlačio, ili bilo je tu malo znači neiskrenih trenutaka sa ovom osobom, definitivno, znači neko vas je jako povredio. To ovdje znači imamo situaciju. Da vidimo šta imamo ovdje. Pobjeda, opet pobjeda, 6 štapa ovdje. Vidite ovo, vidite kako ona podigla ruke, ovdje nema veze da li ste dama ili muškarac, podigla je ruke, znači kako je srećna, zaokružila je, dostigla je, evo vidite, dostigla je taj cilj, postigla je taj cilj i bit ćete mi u toj energiji, uspela sam, šta god ovo za vas značilo i predstavljalo, Bože kako mi je drago za vas, a nemam ni jedne planete u raku, tako da znam kroz šta ste prolazili, sa kim god da se ja povezujem kroz ova čitanja, imali ste baš teška i naporna čitanja, tako da drago mi je. Moja kornjača karta ili ti vitez novčića ovdje, da, dugo ste vi čekali, još uvek mi čekate na ovu sreću, na tu znači situaciju, što će toliko da vas usreći, šta god ovo za vas značilo, čekali ste mi ovo, jel vi mene zezate, vidite ovo još nikad nisam vidjela, 10 pehara, pokrila sam 10 pehara. Vidite ovo, 2 puta imate 10 pehara. Hoću i ja da budem rak. Vidite ovo, znači dugo ste mi čekali na to, dugo, na tu ponudu, na tu osobu, na tu promenu. Znači, ali nije bilo do vas. To ovdje osjećam. Niste imali vi kontrolu, nije se vas pitalo da kažem, nego do druge osobe je. To ovdje znači osjećam. Bože sveti. Moguće imate posla i sa bikom ovdje, isto tako imamo i bika. Da. Vi ste, znači, ko da ste išli na sve ili ništa. To ovdje, znači, osjećam. Evo što sam ja rekla, dobro sam ja osjetila, znači, nije bilo do vas, pošto vi ste učinili sve što ste mogli. Znate, to ovdje, znači, osjećam i nije bilo pomaka, nego ovdje je neko drugi se je pitao, znači, za šta god da se ovo odnosi, da bi vi postigli taj vaš cilj, taj rezultat. Znači, to ovdje osjećam, bome, konačno dolazi ova kornjača, vidite ovo, ova osoba, znači ova vest, šta god za vas to predstavljalo, ali tiče se neke stabilnosti, znači, da znate, za neke od vas, isto tako, znači, moguće da je ovo i neki kredit, da ćete dobijete neki kredit konačno, znači, i to mi je sad došlo za neke od vas, definitivno, znači, imamo tu situaciju, ajde da vidimo još 8 mačeva. 10 minuta već prošlo, kraj ove torture, kraj ovog mučenja, kraj ovoga, hvala Bogu, znači ne imam kontrolu, ne mogu da ovo popravim, ne mogu ovo da sredim, znači kraj ovoga, zaglavljena sam, znači kraj toga, odlično imate čitanje. Emperor, vidite ovo, kako mi se više sviđa vaše čitanje, vidite ovo, iz nemoći, znači kraj nemoći, idete mi u kontra 11 i 11, evo, živa istina, idete mi, znači, u ovu situaciju ovdje, vi ste ti koji imate kontrolu, vi preuzimate kontrolu, totalno u kontra energiju mi idete, isto tako, moguće imate posla sa ovnom bikom, Bože, kakvo imate čitanje, baš mi je drago. Moguće imate posla sa nekim vatrenim znakom, isto tako, znači imamo ovdje kraljicu štapa. Ako je ovo ljubavni odnos, odluka, ovdje ćete morati nešto da mi odlučite, definitivno. Ali značite vi bez problema šta je najbolje za vas ovdje, pošto vidite kako ima na dlanu joj je, to je vaša intuicija ovdje. Značite vi šta je najbolje i ispravno za vas. Ok, ali to još da ne zaboravim, znači ako je ovo ljubavno čitanje, ljubavni odnos ili ljubavno čitanje, da, znači u ovom odnosu baš ima puno hemije, puno ima strasti, puno ova osoba baš vas smatra jako privlačnim, to ovdje isto tako, znači osjećam, da znate, ajde šta kaže Kiper? Baš mi je drago za vaše čitanje. Bad health imate ovdje. Vodite mi računa o svom zdravlju. Vodite mi računa da li dovoljno spavate, šta mi jedete, da li mi zdravo jedete, da li jedete uopšte. Znači, isto tako, nemojte da se, pošto ovdje ste puno brinuli, puno ste, znači, pošto niste mogli, da ne ponavljam, sve sam rekla, malo mi probajte da mi se opustite. Isto tako, ako morate neki pregled, da idete mi na neki pregled, da uradite pregled, znači, idete, nemojte da odlažete taj pregled. Sada imam poruku za nekoga, ok, malo, znači, vitamina, pojačajte unos, znači, isto tako, ok, ajde još. Poruka, stiže poruka, imamo ovdje, znači, neka poruka, definitivno, neka vest. Olala, vidite ovo, lovers, ili ti ljubavnici, moguće imate posla, znači, sa blizancem, isto tako. Odluka, kao što sam rekla, neka odluka i morat će biti donešena ovdje. Isto tako, znači, ova osoba, ako je ovo ljubavni odnos, evo promjena, vidite ovo, promjena, velika promjena, ali dobra, konačno dobra, znači promjena. Odlično imate ovdje, isto tako, moguće mi kola kupujete, neki rakovi, isto tako, da znate, ali to sam još htjela da kažem i onda odog dosta 14-14, znači, to sam još htjela da kažem, ako je ovo vezano za neki odnos, ljubavni ili koji god da je, ova osoba vam je prouzrokovala puno glavobolje, puno, znači u ovom odnosu. Namučila vas je baš, znači to ovdje osjećam isto tako. To je to, baš mi je drago rakovi, stvarno što imate tako divno čitanje, baš stvarno mi je drago za vas. Ja vam želim lijep vikend, uživajte i nemojte da zaboravite naravno good vibes, only ljubim vas.